Poštovani gledatelji, lijep pozdrav na početku kronike Virovitičko-podravske županije. Ostanite s nama i kao svakoga puta doznajte koji su događaji obilježili proteklih 7 dana. Završilo je srednjoškolsko obrazovanje za oko 30.000 maturanata u Hrvatskoj. Završetak tog važnog poglava je BMT, sad ću se petljati. Završilo je srednjoškolsko obrazovanje za oko 30.000 maturanata u Hrvatskoj. Završetak tog važnog poglavlja u životu maturanti Virovitičke gimnazije Petar Preradović obilježili su plesanjem tradicionalnog francuskog dvorskog plesa kvadrile i puštanjem balona. Posljednje 4 godine pamtiće kažu po dobrome, a spremni za nove fakultetske obveze. Grad Virovitica i ove godine organizirao je norijadu za sve učenike završnih razreda srednjih škola, a u nastavku možete vidjeti što smo u srijedu snimili na Virovitičkoj šetnici ispred gimnazije. Sunčan dan i maturantima prepuna Virovitička šetnica. Posljednji školski dan maturanti gimnazije Petra Preradovića iskoristili su za tradicionalno plesanje kvadrilje. Na drugu stranu, trojke naprijed. Ja se danas osjećam odlično jer sam čekao ovaj dan i eto, to je to. Koji su ti planovi za dalje? Rehabilitacija ili socijalni rad, što se fakulteta tiče. Dobro, a šta ćete još danas tu raditi? Šta možemo očekivati od vas? Ja, prvo idemo po strukovnu i tehničku školu i onda svi zajedno dolazimo tu. Onda su džinsi i onda idemo na Twin. Prije toga, u čast završetka svog srednjoškolskog obrazovanja, pustili su balone u zrak. Sada ih čeka novo, ozbiljnije poglavlje života. Osjećam se vrlo uzbuđeno zato što više neću ići u ovu školu. To je neki najveći moj razlog. Pa bilo je lijepih trenutaka, bilo je loših, međutim, mislim da će na faksu biti bolje. Ja se osjećam odlično, za sad smo još dobri, ali poslije ne bude dobro. I da, osjećam se odlično, učili smo 4 godine, sad zabava. I evo, htjela bih poručiti svima u okolici Virovitice i Virovitice da upišu gimnaziju, jer je stvarno super. I ono, stigne se i učiti, i čvanc, i trenirati, sve se stigne. I to je to. Koji su tvoji planovi za dalje? Pa, moji planovi su medicina u Rijeci, ako upadne, nadam se. Ali da, i to je to. I sam bih htjela još reći, mama, vraćam se sutra na ručak. Na ručak ću doći, valjda. Ambiciozni i spremni za studiranje, gimnazijalci ističu kako će im srednja škola ostati u lijepom sjećanju i da je u potpunosti istinita ona tvrdnja kako je đačko doba, iako ponekad stresno, najbolje i najbezbrižnije. Virovitičku bi gimnaziju, kažu, preporučili budućim generacijama. Super se osjećam, dobra atmosfera, dobra ekipa. Ništa, želio bih čestitati svim maturantima koji su završili 4 godine i puno sreće dalje na faksu. Koji su završili 3 godine? Ja, pa i njima isto. Koji su planovi za dalje? Medicina. Osjećam se odlično, atmosfera je top, svi smo složni, družimo se stalno. Jedva smo dočekali ovaj dan, iako će nam biti jako žao, već je sad bilo par suzica i to pogotovo na govorima, ali sve to mora proći. Kakvi su ti planovi za dalje? Pa planiram upisati kineziološki fakultet u Zagrebu ili prehrambeno-tehnološki u Osijeku. Sad vidjet ću, moram se odlučiti. Ja idem jezičnu gimnaziju i da, preporučila bi, jer stvarno profesori, cijeli program, toliko smo svi društveni, svi smo kao kolege, nema nikakvih tenzija, znači svakom bi preporučila. Pogotovo onima koji žele ići na fakultet, jer su pripreme za maturu odlične, stvarno od prvog srednjeg. Grad Virovitica i ove godine na šetnici ispred gimnazije organizira norijadu za sve maturante. Za dobro raspoloženje pobrinuće se mlada virovitička grupa Jeans, a osim glazbenog programa, večeras će se birati razred s najmaštovitijim sloganom na majici. Biti inovativan i kreativan nastavniku Zoranu Kozjaku iz Virovitičke industrijsko-obrtničke škole nije strano. Svake školske godine sa svojim učenicima stvara nove izume. I tako već više od 20 ljeća. Zajedno s njima posjećuje razne sajmove i natjecanja i svakoga puta postiže izvrsne rezultate. Tako je bilo i u travnju na 16. međunarodnoj izložbi inovacija Inventum u Iloku, ali i proteklog tjedna na 7. državnoj izložbi inovacija u Ivanić-Gradu. Nastavnik Zoran i njegovi učenici Igor i Filip soba su se natjecanja kući vratili s čak 3 zlatne medalje za uličnu masažnu klupu. Evo priče. Ja sam inovator Filip Horvat.
Ja sam inovator Igor Amidžić. Mnogi od vas su umorni od šetnje, posebice u vrijeme ljetnih vrućina, zasigurno jedva čekaju sjesti na klupu u obližnjem parku. A koliko biste samo uživali da vas ta klupa može i izmasirati. Inovaciju vrijednu zlatne medalje osmislili su inovatori Virovitičke industrijsko-obrtničke škole pod vodstvom mentora Zorana Kozjaka. Ideja je bila kao penzioneri sjede vani u parku i ono da ih masira. Bilo je dosta teško namjestiti da uvijek klipići dođu na nulu, to nam je bilo trgalo živca, baš. I tako. I malo je bilo dosadno stalno bušiti tvoje letve i tiplat. Tu je bilo jako, jako puno crteža, skica da bi se uopće došlo do toga. I onda ide naravno konstrukcija kompletna. Prvo je znači bila ta metalna konstrukcija, nakon toga su bili ovi cilindri koje smo trebali napraviti, znači da ne bi tijelo se odljedilo kad se masaža vrši. Nakon toga je znači kompletna ova struja, jel, koja je trebalo složiti da to sve funkcionira. Uličnu masažnu klupu predstavili su na Međunarodnom sajmu inovacija u Iloku, ali i na državnoj izložbi u Ivanić-Gradu. I soba se natjecanja vratili sa zlatom. Puno mi znači. Pošto sam prvi razred i dosta toga malo znam, za ovak šta mi puno znači. Kako smo bili po natjecanjima, puno ljudi je pokazalo zanimanje za tu klupu i mislim da je to nešto što baš treba staviti u parkove. Igor i Filip objasnili su nam na koji se način koristi masažna klupa. Tu ispod ima sklopka, ne može se upaliti dok se ne sjedne. Kad se sjedne, onda se može upaliti. Vi možete klupu isključiti tako što ćete stisnuti crveni gumb ili, na primjer, ako ste u žurbi, zaboravite stisnuti crveni gumb, vi kada se ustanete, sklopka se podigne i klupa automatski staje, tako da klipići se vraćaju uvijek na nulu, da ne bi bilo, na primjer, da ne dođu djeca, da ne bi trgala, ili zamislite sad da vam je klipić vani i vi sjednete, odmah bi vam bilo neugodno. No pravi izum u ovoj inovaciji, kažu njeni tvorci, takozvani je klipić. Sastoji se od tri stupnja, ovaj donji dio koji ide unutra van. Drugi stupanj je ova opruga koja je 40 mm i treći stupanj je ovaj tvrđi dio koji izlazi van 1 cm. Klipić je osmišljen tako da ako, na primjer, ste jači ili slučajno krivo sjednete pa, na primjer, neka kost, onda klipić, kada je uz tvrđi materijal, neće nikoga ozlijediti, a još uvijek će masirati. Do realizacije je puno trebalo. Oni su mi pomogli na taj način što smo, znači ja sam imao nekakvu viziju, nešto, ali onda kad smo krenuli, onda pošto uvijek radimo nekakvi prototip, znači na prototipu se uvijek nešto mora dorađivati, nikad to nije funkcionalno kako treba iz početka. Isto i ova klupa je izgledala drugačije kad smo išli na prvo natjecanje, kad smo se vratili, malo smo je preradili. Ulična masažna klupa, ističu njeni izumitelji, još uvijek nije u potpunosti dovršena, no bit će do jeseni jer ovaj trojac ide po još jedno zlato na sajem inovacija. Tko zna, možda nakon toga ova praktična klupa pronađe svoje mjesto pod suncem. Virovitica je protekli vikend bila domaćin prvog dječjeg festivala domoljubnih pjesama. 13 osnovnoškolaca izvelo je svoje omiljene pjesme s domoljubnom tematikom, a najboljima su na kraju dodijeljene nagrade. Festival je organiziran u povodu 30. obljetnice Virovitičke HVIDRA-e, a nastavak je to različitih aktivnosti koje ta udruga provodi s osnovnoškolcima s područja Virovitice i susjednih općina. Domoljubne pjesme odzvanjale su protekli vikend središtem grada. U sklopu prvog dječjeg festivala domoljubnih pjesama 13 osnovnoškolaca predstavilo je omiljene pjesme domoljubne tematike. Borovski pića,
škola. Pripremala sam se oko tjedan dana za tu pjesmu i čula sam već ranije, bila i na radiju i slušam takve pjesme ponekad pa sam zato čula isto. Pripremio sam pjesmu Hrvatska mati i pripremio sam se, učio sam, lagano je bilo učiti. Festival je organiziran u povodu 30. obljetnice HVIDRA Virovitica, a cilj je bio potaknuti tradiciju hrvatske glazbe i kod mladih naraštaja. Cilj ovog festivala je pobuditi svijest i kod tekstopisaca i kod glazbenika, kod aranžera, da se upravo počinju opet rađati nove pjesme, nove hrvatske pjesme, naravno koje imaju izričaj domoljublja i sve ono što je hrvatsko i što mi to u stvari živimo i volimo, to treba čuvati i gajiti. Na ovaj način promičemo i glazbenu kulturu. Evo ove dane kada glazbena škola slavi 136 godina jubileja, dan za danom se održavaju koncerti na ovoj našoj prekrasnoj šetnici i mislim da je ovo pravi pogodak da se krene ovoga, evo, sa festivalom domoljubnih pjesama, gdje smo krenuli prvo od onih najmlađih, a onda ćemo sve više i više širiti ovisno kako budu godine ispred nas. A ako se pogleda unazad, ovo je četvrta godina kako osnovnoškolci s područja Virovitice i susjednih općina sudjeluju u aktivnostima Virovitičke HVIDRA. Radili smo dvije godine, bilo je tekstualno na temu Moja domovina i hrvatski branitelj, gdje smo nagradili djecu sa prigodnim nagradama. Treće godine je bilo, znači, likovni izričaj, znači u slobodnoj tehnici na tri formatu da djeca naslikaju nešto što ih asocira na njihovu domovinu. I evo sad četvrte godine idemo kroz glazbu, znači povodom 30. rođendana HVIDRA grada Virovitice. Jako je lijepo da u ove dane evo možemo prisustvovati jednom ovako lijepom događaju. Naime, nakon niza akcija dobrih koji su išli pa su djeca pisala literarne pjesme, uratke i tako dalje, evo došli smo i do pjevanja i do festivala. Svi sudionici su nagrađeni, a oni najbolji u svojoj kategoriji dobili su laptope. Prvi festival dječjih domoljubnih pjesama je prošao, a organizatori već najavljuju idući s malim izmjenama. Moći će se prijaviti djeca s područja cijele županije i to s autorskom pjesmom domoljubnog sadržaja. Aktivni i rekreativni trkači iz cijele Hrvatske okušali su se proteklog vikenda na trail utrci Litice oko Virovitice. Druga po redu utrka održana u sklopu Slavonsko-Baranjske trail lige okupila je 500 trkača koji su trčali 7, 15 i 25 km dugim stazama. Utrka je započela u Svetom Đurađu, a trkači su prošli kroz šumske predjele, poznate virovitičke ribnjake, vidikovce Planinarskog društva Papuk, sve do cilja ponovno u Svetom Đurađu. Iz Svetog Đurađa do virovitičkih ribnjaka preko poznatih vidikovaca Papučkog planinarskog društva, pa natrag u Sveti Đurađ. Ovi muškarci i žene trčali su trail utrku Litice oko Virovitice. Bračni par Dumenčić rekreativno trči protekle dvije godine, a u virovitičkoj trail utrci okušali su se po drugi put. Super je staza, ima nekih dosta uspona, ali je jako lijepa staza, super je označeno, organizacija top. Prošle godine sa 15, treće sad je 25, pa vidit ćemo kako će biti. Na utrku se prijavilo više od 500 natjecatelja. Najviše iz ove naše regije, ali imamo dosta trkača iz Zagreba, Karlovca, Osijeka, Slavonskog Broda. Jednako tako, MUP Hrvatske je pozvao svoje policajce da se prijave na našu utrku, tako da i oni imaju zapravo jednu utrku unutar naše utrke, jer se njihovi bodovi tako rangiraju. A isto tako vidimo ovdje puno poznatih lica iz različitih klubova od prošle godine. Po drugi puta na utrci je sudjelovao i virovitičko-podravski župan Igor Andrović. Lani je trčao stazu dugu 15 km, a ove godine obara vlastite rekorde. Staza je lijepa, zahtjevna je, nije lagana, ima puno uspona, puno nizvrdica. Što više uspona, naravno, staza je zahtjevnija i nije ju lako istrčati, ali evo, uz jedan normalan lakši tempo, vjerujem da će svi sudionici istrčati, a naravno oni koji se bave profesionalno da će isto tako postići neki svoj zadani cilj koji su svi postavili. Dok su jedni obarali rekorde, drugi su pak utrku trčali guštajući u ljepotama virovitičkog kraja.
Inače trčim redovno doma, doduše zadnjih dvije godine malo uz pauze, prije sam trčao i polumaratone i sve, ali evo za ovu godinu sam se pa pripremao unazad nekih dva mjeseca i tek toliko da se malo vratim na stazu. Trčim 15 km, nisam trčao već jako dugo trail, tako da ovo mi je recimo povratak na trail staze. Pa nisam se baš nešto za trail spremala, uglavnom trčim cestu, relativno kratke dionice i danas je više turistički izlazak. Litice oko Virovitice prolaze stazama biciklističkog kluba Bor, takozvanim Putom Šarana, i poznatim virovitičkim vidicima planinarskog društva Papuk, duljine 7, 15 i 25 km. Ideja je došla spontano. U stvari ovo je nekako naše igralište, teren gdje mi treniramo trkači virovitički, gdje se pripremamo za neke druge utrke. I za vrijeme tih treninga jednostavno došlo do ideje da bi jednog dana mogli organizirati jednu malu internu utrku ovdje. Eto, nakon dvije godine je to već preraslo u jedan događaj s kojim se baš ponosimo. Iz tog razloga, kažu organizatori, Litice oko Virovitice sljedeće će godine prerasti u još veći trodnevni događaj, a što će sve pripremiti ostaje za vidjeti. Sve poželjnija utrka mogla bi postati i prava turistička atrakcija. Da je život u naseljima udaljenim od gradova nimalo jednostavan, ali lijep, dokazuje naša sljedeća priča. Rođena Levinovčanka Veronika Kuti prije 50 godina preselila je u Italiju u potrazi za boljim životom, no svom se rodnom kraju uvijek s veseljem vraća. Rodnu kuću staru 100 godina pretvorila je u mali obiteljski muzej, za koji se nada da će jednoga dana postati prava turistička atrakcija. Evo priče. Spokoj, zelenilo, čuje se samo pjev ptica. Takva atmosfera vlada u Levinovcu, naselju smještenom u općini Suhopolje na 200 metara nadmorske visine. Livade i pašnjaci okružuju 100 kuća u kojima živi 163 stanovnika. Jedna od njih je i Veronika Kuti, rođena Levinovčanka koju je ljubav odvela čak u Italiju, no svom se rodnom kraju uvijek s veseljem vraća. Nije mi nikad bilo žao da sam bila otišla za Italiju živjeti, zato što meni se kultura, jezik, sve mi se sviđa, osobito familija. I tako da mi je, da njemu moram zahvaliti da smo uvijek vamo dolazili. On je isto jako volio dolaziti vamo, on voli jako gljive tražiti. I tako da kad su naši roditelji umrli, onda smo su to meni ostavili i tako smo mi to počeli malo rediti. Supružnici Veronika i Vito nekada trošnu kućicu pretvorili su u mali obiteljski muzej. Na samom ulazu u dvorište nalazi se stari bunar koji je dobio novu ulogu, a kuća je dekorirana starinskim umjetninama. Imala sam žlicu i vilicu i nož. Vilicu i nož smo odrezali i napravili smo mali oltar, Majku Božju u sredini, tako da imamo mali oltar ovdje, na mome lijepom bunaru. Ovo je lampa, što svi znadu, ovo je za praviti čurke i kobasice. Ovo je pasirala moja mama ovaj paradajz, ovo su dvije vage. Ovo je za onu zastavljanje na kolovratu, onu vunu. Sve što sam našla na tavanu, okolo, onako nabaceno, zabačeno, baš, ja sam to sve na jednu vrpu, nisam ja ni mislila da ću ovako to lijepo urediti, da ne ostavim jednostavno onako zabačeno. Došla mi je ideja da izvana to počnemo onako stavljati, da se to vidi, da imamo za uspomenu, da svaku stvar znademo dakle i kad i šta smo radili. Moji roditelji posjećaju me, roditelje, posjeća me moje djetinjstvo. Koje je, kako kaže, unatoč otežanim životnim uvjetima uvijek bilo sretno i veselo. Kada je bila mala, prisjeća se Veronika, u Levinovcu je živjelo 2600 stanovnika i selom je uvijek vladao sklad.
narod je imao puno posla po njivama, po livadama, imali su, moji roditelji su imali konje i krave, svinje i sve ove životinje što trebaju za preživit, za familiju. I jedan drugom, evo ovi svi susjedi su ovdje jedan drugom pomagali. Nije bilo ove tehnologije kao danas. Sve su morali ručno. U ovu područnu školu Veronika je išla s još 300 djece, a danas ju pohađa tek 10 najmlađih stanovnika Levinovca. Život je, zahvaljujući automobilima, lakši nego prije, no stanovnici toga kraja voljeli bi da tehnološki napredak prati i cestovna infrastruktura. Svestrani Virovitičan, slikar i glazbenik, postao je i pjesnik. Zlatko Kovačević Saks predstavio je svoju prvu zbirku pjesama. Nazvao ju je Ego ipak, jer kako naglašava, pjesme su o njemu samome. A nastale su kao znatiželjni poriv da dozna umije li napisati pjesmu. Zbirka Saksovih pjesama je produkt Roklicerovih književnih večeri, koje je prije nekoliko godina u Virovitici pokrenuo književnik i glumac Robert Roklicer i koje okupljaju zaljubljenike u pisanu riječ. Ego ipak, naziv je književnog prvijenca Zlatka Kovačevića Sakse. Ovaj svestrani Virovitičan poznat je među ostalim po svom glazbenom i likovnom umijeću, a znatiželja ga je, kaže, natjerala da se okuša i u poeziji. Tu zapravo govorim o samom sebi unutra, o svojim razmišljanjima i o svojim emocijama. 66 pjesama u zbirci je podijeljeno u 4 poglavlja, a sve su, kaže, nastale u ranim jutarnjim satima. Sam sjedim, pijem kafe Koreto, napisao sam to u knjizi, i razmišljam šta ću danas raditi i kako moje misli lutaju, tako mi zapne recimo nekakav list, neka ptičica, neka životinja, i onda stihovi sami mi dođu u glavu, ja ne pišem taj čas, nego upalim mobitel, upalim ono za snimanje i govorim ono što mi pada na pamet, znači tijek misli. Govorim u mobitel, kasnije sjednem u kancelariju i to prepišem uz male možda preinake u kompjutor. Knjiga je svjetlo dana ugledala u izdanju Studijskog instituta za novinarstvo, kulturu i obrazovanje, a zapravo je produkt Roklicerovih književnih večeri, koje je u Virovitici pokrenuo Robert Roklicer kada se iz Zagreba preselio živjeti ovdje s nama. I ovo je 4. knjiga od 3 autora koja je iznjedrila te Roklicerove večeri koje smo mi na početku svake subote održavali u kafe baru Cug, a onda i jedanput mjesečno, što nas je korona malo pomutila. I to je nekako program bio kad već organiziramo te pjesničke večeri i ta druženja umjetnika, ne samo pjesnika, da to bude na neki način crescendo. Intrigantnim naslovom autor je, kako naglašava, želio isprovocirati čitatelja i potaknuti njegovu znatiželju da dozna što on zapravo znači. Ego, kaže Kovačević, predstavlja njega samoga, a ipak je, napominje, stvar izbora. Zato što na svijetu ima puno ljudi koji svašta rade. Sve što rade, rade zbog sebe. Samo jedni priznaju da rade zbog sebe i oni, za njih možemo reći da su ego. A drugi koji ne priznaju da sve što rade, rade zbog sebe, nego tvrde da rade zbog nečeg drugog, zapravo lažu. Oni su u kategoriji licemjera. Pa ako moram birati između licemjera i ego, onda ego. I pjesme u prvoj Saksinoj zbirci su, poput naslova knjige, potpuno osobne. Prije svega oslikava Saksin karakter. Ono kakve su pjesme, takve je zapravo on. On naoko piše o nekim običnim stvarima, ali u tim pjesmama vidite koliko on teži za slobodom. Za slobodom ljudi, općenito, dakle, od izbora šta ćeš ujutro popit, kavu ili čaj, do toga kako ćeš se izražavati i šta se možeš govoriti u javnosti ili u krugu svojih prijatelja. U svojoj prvoj zbirci pjesama ovaj svestrani umjetnik, kako sam kaže, crtao riječima, a književna kritika pjesme je ocijenila iskustveno razigranima s proživljenim mislima koje je Kovačević vješto oblikovao i poentirao na originalan način. Ili u nacrtanju. Ti radiš jedno i drugo. I treće.
Bilo je to sve u ovotjednom pregledu zanimljivosti. Budite s nama i za tjedan dana kada donosimo nove zanimljive vijesti s vašeg područja. Do tada lijep pozdrav i ugodan produženi vikend.